Sa mnom u studiju direktorica osnovne škole Katoličkog školskog centra Sveti Franjo u Tuzli, Žana Altunbabić. Sretan Božić i dobrodošli. Hvala na pozivu i hvala evo na čestitkama. Mi ćemo naravno i o obilježavanju Božića u Katoličkom školskom centru govoriti, no prije toga čestitke i za 25. rođendan. 25 godina, veliki jubilej i sjećam se kada smo ga mi obilježavali, bili smo preponosni na svojih 25. Pa evo upravo i mi jesmo preponosni. 25 godina možda u nekom životnom vijeku i nije tako puno, međutim tih 25 godina je bilo jako sadržajno. Tako da smo usprkos ovakvim uvjetima kakvi jesu uspjeli obilježiti, ja bih rekla, na jedan dostojanstven način i naših 25 godina rada. Naime, da već davne 1995. godine je najprije počela sa radom, dakle, naša opća gimnazija, a osnovna škola je evo pričekala izgradnju nove zgrade, tako da smo mi počeli sa radom 2001. godine i rekla bih radimo uspješno do dana današnjeg. Našu obljetnicu smo obilježili 4. listopada kada je i dan naše škole, dakle Sveti Franjo. Imali smo zadovoljstvo da nam u posjet dođe evo i uzoriti kardinal Vinko Puljić, a za tu prigodu smo pripremili jedan dokumentarni film, dakle od 25 godina, gdje smo zaista u tom filmu pokušali prikazati svo ovo vrijeme, pa čak i prije samoga rada škole, dakle sa kojim problemima su se susretali i naš osnivač prilikom osnutka same škole, izgradnje objekta, i u tom filmu su prikazani evo gotovo svi važni sudionici toga vremena od dakle 1993. 4. 5. kada je otvoren, pa evo do dana današnjeg. Koliko ste zadovoljni generalno kada govorimo o obrazovanju i evo ovih 25 godina koliko je prošlo? Zadovoljni ste dakle uspjehom svojih učenika, to je neminovno, ali da se evo fokusiramo na ovu, ja ću je nazvati nesretnu 2020. godinu za sve nas, kako ste prebrodili ovaj period? Ja vam moram reći da je zaista ova godina, kada govorimo o školskoj godini, da, bila jako stresna. Stresna ne samo naravno za nas nastavnike, stresna za naše učenike i tu svakako moram istaknuti stresna za naše roditelje. Međutim, uspjeli smo evo nadvladati onaj konac prethodne školske godine, od ožujka dakle do lipnja, sa tom našom online nastavom, kako je zovemo, i krenuli smo svi radosni zato što smo se mogli susresti u našim učionicama, znači krenuli smo u ovu novu školsku godinu. Naravno da to isto nije idealno, međutim smatramo da je bolje i ovakav način organiziranja nastave, kada naši učenici dolaze tjedan dana, tjedan su doma i rade od doma što treba, ali je bolje i na ovakav način da naši učenici stječu i vraćaju se u ove radne navike, tako da evo imamo povratne informacije i učenika i roditelja, naravno da nisu prezadovoljni, ali da je ipak ovakav način rada kudikamo bolji nego onaj prethodni kada govorimo isključivo o online nastavi. Ono što bih ja ovdje istaknula možda i kao naš poseban uspjeh, na ono što sam ponosna, a to je u ovim izuzetno teškim uvjetima kada smo ograničeni brojnim mjerama organizirati rad produženog boravka u školi. Naime, znamo koliko je to potreba naših roditelja, tako da smo pristupili evo ove školske godine i organizirali rad produženog boravka za 4 skupine naših učenika, dakle za učenike od 1. do 4. razreda, na čemu su nam roditelji uistinu bili vrlo, vrlo zahvalni. Učiteljica je nešto što je za svakog učenika, pored onog što stiču kada govorimo dakle, o ovom obrazovnom dijelu, nešto što je vrlo važno od prvog dana. Šta kažu vaše učiteljice, odnosno kakav je njihov princip rada i pristup
tim mališanima, evo kada govorimo o prvom razredu, kada tek dolaze i sjedaju u školske klupe, treba ostaviti dobar utisak, treba, dakle, djeca. Ja lično se sjećam i dan danas i sa radošću spominjem svoju učiteljicu Rađu Berberović. Da. Naše učiteljice su svjesne važnosti koju imaju i ja bih rekla da naše učiteljice čine i temelj, dakle, osnovne škole. Važan je, kao što kažete, prvi dojam, međutim, jako je bitno da taj dojam potraje punih 5 godina. Prvi dojam može možda nekada i zavarati, ali je kontinuitet jeste jako bitan. I onda kada učiteljice, znači, naprave jedno fino ozračje u svom odjelu, kada postave, kako kažemo, jedan dobar temelj, onda je naravno lako i predmetnim nastavnicima u predmetnoj nastavi nadograđivati ono što su one postavile, a naravno onda to sve nadograđivati i u našoj općoj gimnaziji. Da. Kada govorimo o broju učenika, zadovoljni ste? Što se tiče osnovne škole, jesmo, dakle, imamo 26 odjela plus, evo kažem, i 4 grupe produženog boravka. Učenika ove školske godine je 540, tako da je to jedna, ja bih rekla, srednje razvijena škola. Tako da, jesmo, zadovoljni smo i upravo svojim radom, trudom, zalaganjem se borimo, evo, za svakoga učenika, jer vidimo da nam se broj učenika u našoj, rekla bih, državi, dakle u svim školama, smanjuje iz godine u godinu i jedino i škole mogu opstati svojim radom i svojom kvalitetom. Vi ste svoje polugodište završili pred blagdane i to je uobičajeno kada govorimo o Katoličkom školskom centru. Međutim, ono što nismo navikli, da nemamo onih krasnih predstava, svega što ste organizovali pred blagdane od početka, dakle, od obilježavanja, od adventa, pa Sveti Nikola koji dolazi u školu. To su naše kamere uvijek pratile i mi smo to zabilježili. Naši su gledatelji to imali priliku vidjeti. Ove godine pod posebnim uslovima. Imam par učenika koji također pohađaju vašu školu, koji su onako sa popriličnom tugom ispričali, pa kao falio nam je i Sveti Nikola da smo svi skupa, da imamo priredbu. Pa mi smo navikli na vaše maskembale, pa navikli smo na sve. Fali nam to. Da. Ne fali samo vama, fali i nama. Kako nastavnicima. A vrlo ste kreativni. Dakle, od učiteljica do, evo, gimnazije, da kažem. Pa evo, naše učiteljice su imale prigodu u prethodnih godina upravo s učenicima dolaziti u vašem studiju, uhititi bori i pokazivati svoju kreativnost. A to što kažete, vi ste zaista redovito pratile sve naše božićne priredbe i bilo nam je uvijek drago i bili smo ponosni kada su te priredbe i bile dio vašega božićnog i novogodišnjeg programa. Ove godine, naravno, i to smo morali reducirati s obzirom da u školi nemamo izvannastavnih aktivnosti organiziranih, ali smo pokušali barem jedan dašak blagdana unijeti. Sveti Nikola je dolazio, ali evo i on je jako skratio svoj posjet i on je naravno nosio masku. Ove godine on čak nije, evo, poveo niti svoje anđele, niti krampuse, mada su učenici očekivali i krampuse, mada su svi bili dobri i nisu im bili potrebni, ali su jednostavno nedostajali, eto, čak su im nedostajali i krampusi. Međutim, evo, uspjeli smo barem učenicima od 1. do 5. razreda, evo, upriličiti barem dolazak Svetoga Nikole i naravno ono što su nastavnice, posebice učiteljice, mogle u okviru svojih odjela, odnosno opet ne cjelokupnih odjela, nego rada po grupama organizirati. Međutim, mi se iskreno nadamo da je ovo samo zaista ove godine i da mi već iduće možemo razmišljati o jednom pravom obilježavanju svih ovih blagdana. A što se tiče te maskembala, vidjet ćemo kako će vrijeme, ali evo, nisam nešto optimistična da ćemo moći i maskembal organizirati sljedeće godine, ali evo, nadat se, možda se svi iznenadimo, možda u istinu i ova cjepiva počnu brže djelovati nego što se mi nadamo i mi bi bili najsretniji da šarena povorka prođe gradom i da, jer vidimo da to i naši građani prepoznaju, vole, sudjeluju i zaista to bude jako lijepo popraćeno. Ja vam još jedan put želim sretan Božić. Želim vam da moje su želje jednako kao i vaše i svih nas, da ova 2020.
bude nekako zaboravljena, prekrižena, da uđemo u 2021. sa punim optimizmom i nadom da će nam biti bolje. I kao što ste sami kazali, da ponovo živimo životom kojim smo navikli i da sve organizujemo, da budemo mnogo veseliji i za blagdane i generalno kada govorimo, dakle, o svim aktivnostima koje ste imali i da ponovo imamo te prekrasne divne emisije u kojima sudjeluju učenici Katoličkog školskog centra i osnovci i gimnazijalci, naravno. Hvala velika i evo dopustite da i ja ovu prigodu iskoristim i da svim svojim učenicima, kolegama, nastavnicima, roditeljima koji slave Božić, dakle, čestitam i evo sve ove lijepe želje koje ste i vi naveli. I ja se pridružujem tim čestitkama svim uposlenicima, učenicima, roditeljima Katoličkog školskog centra u ime radio televizije Tuzlanskog kantona. Upućujem čestitku iz našeg studija. Hvala za gostovanje. Hvala.